Mi smo jasno izrazili naše stajalište da je aktualni predsjednik Zoran Milanović nakon najave partikularnog ulaska u političku igru na listi jedne političke stranke, da je trebao i da danas treba dati ostavku na mjesto predsjednika Republike i ići i kandidirati se. To bi bilo fair i to bi bilo u redu. Jer, nažalost, imamo ne fair situaciju da se koristi jedna funkcija i vidljivost koju ta funkcija daje, a koju većina drugih aktera u političkoj utakmici koja nas čeka nema. Nažalost, slična stvar je bila, to ljudi zaboravljaju na prošlim izborima. Mi smo imali stožer civilne zaštite koji je bio apsolutni vladar u Hrvatskoj, koji je upravljao našim životima, koji je određivao smijemo li se kretati, hoće li voziti se iz županije u županiju, hoće li djeca ići u školu ili neće. Taj stožer je svakog dana imao tiskovne konferencije, a poslije se pokazalo da su to bili predzborni skupovi HDZ-a, HDZ-ov PR. Jer su ti ljudi onda išli na HDZ-ove liste na onim korona izborima. Sjetite se, Vili Beroš koji je dobio najviše preferencijalnih glasova nakon njihovog predsjednika, a gdje je sada taj Vili Beroš i kako ga kriju. Dakle, DIP je imao puno pravo poništiti one izbore kada je shvatio da se mjesecima svakodnevno stožer de facto koristio za politički PR HDZ-a. E sad, u takvoj zatrovanoj političkoj klimi, u takvom narušavanju političkog fair playa, ovo je jedan dodatni element. Ne može zakon i Ustav sve predvidjeti. Dakle, postoji nešto što je teleološko tumačenje u nekim situacijama i duha Ustava i zakona, jer inače Ustav bi imao 10.000 stranica, kada bi mi svaku mogućnost predvidjeli i stavljali u Ustav. Dakle, smatramo da Zoran Milanović treba dati ostavku na mjesto predsjednika Republike. On se ne može sada ušutiti i više ne miješati, jer je već ovim što je uradio dao jedan impuls cijeloj kampanji koji traje i dalje. Ali isto tako, ovo što je rekao Ustavni sud, nimalo nije dobro. Ta prijetnja poništavanjem izbora, što to znači? Ako HDZ, koji je većinu njih tamo namjestio, parkirao u taj Ustavni sud, izgubi izbore, onda oni mogu poništiti izbore i reći, evo ovaj se miješao, pa mi poništavamo izbor. To bi dovelo do jedne vrlo opasne situacije u Hrvatskoj i poručio im da se ne igraju na takav način.